Dobar vam dan, dragi naši četvrtaši. Vjerujem da ste spremni za novi školski dan. I da ste se jučer napisali pisama. Učiteljice, jeste li vi primili koje pismo? Jesam, Maja. Prvo da pozdravim naše četvrtaše. Primila sam puno pisama i puno radova, kao i svakoga dana. I mislim da je najbolje da mi onda odmah krenemo sa gledanjem naših radova. Najbolje. Evo ga, Bambi nam šalje... Mija, plakat o ovoj knjizi, odlično. Uh-huh. A o istoj toj knjizi Bambiju nam šalje plakat i Anita, koja je napisala i zanimljivu pjesmu o knjigama. Bravo, cure. Bravo. Jedna zanimljiva umna mapa. Jednog dana, škole na trećem, jednog ponedjeljka. Bravo, cure. Ovako, jako lijepo možete ponoviti što se sve učilo tog dana. Samuel nam je poslao jedno pismo, zapravo jedan sastavak. Moj život za vrijeme korone. Vjerujem da bi svi mogli pisati sastavke na ovu temu. Možda vas ovo potakne da nam pošaljete. A sastavak možete pročitati na stranici Škole za život pod poveznicom fotografije. Što smo još primili? Evo, Tonka iz Vodica nam je isto napisala jedan sastavak o proljeću. A Mihajl se bacio na sadnju. Bravo. Odlično. Njemu bolje napreduje nego moj grah. Dobro. Zara iz Kutine nam šalje svoj primjerak, pa ja bih rekla da je ovo narodna nošnja. Da, nekakve nošnje ili dvorske haljine. Dvorske haljine. Zanimljivo. Ovdje nam je Erika napisala jednu ekopriču gdje su životinje postale ekolozi, kao i vi četvrtaši. Životinje su se primile ove teme i brinule se o ekologiji. I naravno, sretno su nastavile i zadovoljno živjeti u šumi. Mija iz Zagreba nam šalje svoj evo crtež, rad, svoj zavičaj. Voli šetati Maksimirom i zato nam je poslala da vidimo kako to tamo izgleda. Vidimo, ima puno životinja. Ah, Ivan nam je jednu zgodnu lepezu napravio. Tako je, i u njoj je ponovio pridjeve. Bravo. Odlično. Evo još radova na temu tkanja, jako lijepo. Svi su naravno uspješniji nego što sam ja. Jako su se potrudili. A u karanteni smo dobili jednu pjesmu također. Tako je, šaljiva pjesma. Evo, neko se nije htio potpisati, pa je ovo možda neki nadimak. Da, možda bi bio to ćemo nadimak. Kasnije probati pogoditi o čemu se radi. I ovdje nam Katarina šalje sve svoje radove, jer kaže da se napokon dočepala sestrina maila i ona joj je pomogla da nam pošalje sve ove radove i jako su lijepi. Hvala ti, Katarina, jako su lijepi. I da. Hvala sestri što je pomogla. Evo ga, jedan plakat o rijeci Mrežnici, šalje Vita iz Duge Rese. Tako je, jako imamo lijepo. Još jedan plakat. Jakov je napravio plakat o Plitvičkim jezerima. Bravo, djeca. Odlično, odlično. Puno učite da o ljepotama naše zemlje. Ne možemo ih sve pokazati kao što znate, ali oni su svi skriveni u našem malom muzeju vaših radova na adresi Škole za život. Što nas danas čeka, učiteljice? Treba li pripremiti nešto posebno? Pa vidjet ćete kasnije za likovni, ćete morati pripremiti nešto posebno. Neću vam odati odmah na početku, ali evo za početak ću vam reći da nam je danas jedan dvorski dan. Djeco, sigurna sam da su neki od vas već posjetili dvorce koji se nalaze diljem Lijepe naše. A dvorci nas uvijek nekako podsjećaju na razmišljanje o prošlosti, a možda i o nekim tajnama koje oni skrivaju. Navodno, neki dvorci imaju tajne prostorije, čak nekakve tajne prolaze, a neki od njih možda sadrže i skriveno blago. Upravo je o skrivenom blagu pisala Nada Iveljić i ja ću vam danas pročitati njezinu priču o skrivenom blagu. Vi se udobno smjestite i poslušajte gdje se to nalazi ovo blago. Tijekom razgovora o starim dvorcima u Hrvatskom Zagorju, Hrvojev otac kazao je prijateljima: koliko se tu blago krije, neprocjenjivo. Šteta što mnogi za njeg i ne znaju. To je čuo Hrvoje, pa pomisli: ako ljudi ne znaju za blago iz davnih dana, otkrit ću ga ja sa svojim dečkima. Napokon pravi zadatak za nas. S mjesta je dozvao Luku i Marka i izložio im svoju zamisao. Prihvatili su je s oduševljenjem.
već su zamišljali sebe u ulozi pronalazača tajanstvenih kovčega punih zlata i dragog kamenja. Da takvi postoje, saznali su iz bajki, iz stripova i iz crtanih filmova. Pitanje je samo kako stići do dvorca, reče Luka. Ništa lakše, odvrati Hrvoje. Nagovorit ću tatu da nas poveze na izlet. Njemu će biti drago što smo željni svježeg zraka. Baš si lukav, nasmiju se dječaci i stanu kovati uzbudljive planove zbog kojih noću nisu mirno spavali. Suvišno je napominjati da im je mašta silno proradila. To će se uskoro pokazati. Hrvoje je lako nagovorio tatu da u nedjelju pođu na izlet. Stigli su u jedan od najljepših dvoraca u cijeloj Hrvatskoj, Trakošćan. Mi ćemo razgledati jezero, kazali su dječaci Hrvojevom tati, koji se s nekim posjetiteljima upustio u raspravu o povijesti Trakošćana, o njegovim dogradnjama i o tome kako je gotovo 400 godina bio vlasništvo grofa Draškovića. Ali mali pustolovi nisu odmah pošli do jezera, nego su stali pretraživati drevno zdanje u nadi da će pronaći blago. Ostavši praznih ruku, sjeli su na travnjak prekrasnog perivoja da se odmore. Iz rupice u zemlji iziđe krtica svilenkasta krzna i ružičaste njuškice. Tražite blago? Upita ih. Ako ga nisam otkrila ja, koja sam ispod i oko dvorca prokopala stotinu rovova, kako biste vi, gradski dječaci? O čemu šuškaš? Mi smo slavni detektivi, rekli su joj. Nema li blaga ovdje? Vjerojatno postoji u drugom dvorcu. U Hrvatskom Zagorju povelikih je broj. Čuli smo za Klenovnik, Lobor, Miljanu, Maruševec i nove dvore Zaprešićke koji su pripadali banu Jelačiću. Što bi ti našla? Poznato je da su krtice slijepe, primetne Marko. Na to krtica nestane u svojoj rupici. Zašto si je uvrijedio? Prigovori mu ljubitelj životinja Luka. Nisi smio. Hrvoje zamoli tatu da u nedjelju pođu razgledati veliki tabor. Tata pristane, sretan što dječaci pokazuju zanimanje za povijesne znamenitosti. Dakako, oni mu nisu kazali da ih zanima blago koje su nekoć davno hrabri vitezovi i ratnici sakrili pred navalom neprijatelja. Ovo je bila prava utvrda. Pogledajte samo obrambene kule, upozori Hrvojev tata. I ponovno uzdahne. Koliko blago! Dakle, tu je! Povesele se dječaci i krenu u potragu. Kad su sišli u mračan podrum, začuju cijukanje. Opet me uznemiruju znatiželjnici. Prestanite lupkati i kopati bez veze. Imam mladunce, probudit ćete ih. Ciju, ci! Osvjetljivši prostor džepnom svjetiljkom, ugledaše miša. Preci mojih predaka živjeli su ovdje i vjerujte da smo do sad sve pronjušili. Tu nema nikakvog blaga. Ciju, ci! Reče im miš. Smiješan si, Dugorepiću. Ah, možda imaš pravo, zaključi Marko. Ovaj put nismo imali sreće. Tražit ćemo drugdje. Pošto je saslušao Hrvojevu priču, tata uzdahne. Tako, dakle, vi ste samo zato posjećivali stare dvorce, jer ste se nadali da ćete pronaći zlato, dukate i dragulje. O tome sanjaju svi dječaci. Ali ti si rekao da se u dvorcima krije blago, ustrajao je Hrvoje. Čuo sam. Krivo si me shvatio, osmijehne se tata. Hajde da nastavimo put do Sljemena, a odozgo se oku i srcu pruža još ljepši vidik. Usput ćemo se ukrijepiti malinovim sokom. Trojici zanesenih istraživača koji su ispijali sladak sok, Hrvojev tata kazao je sljedeće. Spominjući blago, ja nisam mislio da se ono krije u nekom od brojnih dvoraca u Hrvatskom Zagorju. Nego sam htio reći da su dvorci, kao naše povijesno nasljeđe, sami po sebi neprocjenjivo blago. Razumijete li? Sada razumijemo. Potvrde, a on nastavi.
U potrazi za izmišljenim, vi ste otkrili istinsko pravo bogatstvo koje do sad niste poznavali. Ono je tek dio baštine i na ovome tlu dokazuje vjekovnu opstojnost našeg naroda i njegovu uljudbu. Hrvoje, Marko i Luka jednostavnije su izrazili svoje oduševljenje. Hura! Ipak smo uspjeli pronaći blago. Dok su se vraćali kući veselo pjevajući, iza Medvedgrada zalazilo je sunce. Pod njegovim žarkim zrakama zidine na obronku blistale su kao čisto zlato. Evo, djeco, ovo nam je bila priča o skrivenom blagu. Nadam se da ste dobro zapamtili što je zapravo bilo ovo blago. A mi ćemo sada naravno provjeriti jeste li bili pažljivi, jeste li dobro slušali uz kviz. Evo, prvo nam je pitanje lagano. Za početak, tko su likovi u ovoj priči? Miš, tata, Mirko, Luka, mama, Hrvoje, Marko, Krtica. Sigurno znate, dakle, sreli su Miša, tata ih je vozio, Mirko nam nije bio lik, ali bio je Luka, Hrvoje i Marko i susreli su jednu Krticu. Sljedeće nam je pitanje. Koja je očeva rečenica potaknula Hrvoja na akciju? Pogledajte samo obrambene kule, neprocjenjivo, šteta što mnogi za njeg i ne znaju ili ovo je bila prava utvrda. Tako je, tata je rekao šteta što mnogi ne znaju za blago i to je Hrvoja potaknulo na istragu. A što su to dječaci željeli pronaći? Drago kamenje, čarobne recepte, tajanstvene kovčege pune zlata ili čarobni štapić? Sigurna sam da znate, tražili su tajanstvene kovčege pune zlata. Zašto su dječaci zaključili da je Hrvoje lukav? Znao je voziti automobil, pronašao je mapu s najkraćim putem do blaga ili je nagovorio tatu da ih povede na izlet? Tako je, on je uspješno nagovorio tatu i krenuli su na izlet. Koji su dvorac dječaci posjetili najprije? Je li to bio Veliki Tabor, Medvedgrad, Ozalj ili Trakošćan? Pomoći će vam ova fotografija. To je bio, tako je, naš poznati dvorac Trakošćan. I tamo su sreli jednu Krticu. Što im je ona rekla? Da blago vjerojatno postoji u nekom drugom dvorcu, da blaga u Trakošćanu nema ili da je blago odavno pronađeno i nestalo. Krtica je rekla da je ona već sve prokopala i da blaga u Trakošćanu uopće nema. Nakon Trakošćana dječaci su posjetili Klenovnik, Veliki Tabor, Maruševec ili Ozalj. Tako je, to je bio Veliki Tabor. A tamo ih je dočekao jedan Miš. Što im je on rekao? Da u Velikom Taboru imamo jedno veliko blago ili da tamo nema nikakvog blaga? On je već sve prokopao kao i njegovi preci i tamo blaga kao ni u Trakošćanu nema. E sada dobro se sjetite što su oni sve vidjeli, gdje su sve bili i recite mi koje dvorce i utvrde su dječaci istražili. Znamo svi da su to bili dvorac Veliki Tabor i Trakošćan. A na kraju su oni išli i na Sljeme i tamo se nalazi jedna utvrda, to jest podno Sljemena se nalazi ova utvrda, to nam je Medvedgrad. Spominjao se ovdje i Medvedgrad. Kako su se dječaci osjećali nakon potrage za blagom u Trakošćanu i Velikom Taboru? Jesu li oni bili uzbuđeni, zadovoljni, razočarani ili sretni? Tamo nije bilo nikakvog blaga ni u jednom dvorcu, pa su oni bili pomalo razočarani. A na što je tata mislio kada je spomenuo blago?
da su dvorci kao naše povijesno nasljeđe sami po sebi neprocjenjivo blago, da su dvorci kao naše povijesno nasljeđe puni skrivenog zakopanog blaga ili da su dvorci dio naše baštine i na ovom tlu dokazuju vjekovnu opstojnost našeg naroda. Kada govorimo o blagu, to se u ovom slučaju odnosilo da su dvorci sami po sebi blago koje mi imamo. A kakvo su to blago dječaci ipak pronašli? Tajanstvene kovčege pune zlata i dragulja ili istinsko pravo bogatstvo koje do sada nisu poznavali? Ovo je naravno lako. Oni nisu poznavali da je bogatstvo zapravo sam dvorac. I sada mi moramo složiti točan redoslijed događaja u ovoj priči. Pa pogledajte što se ovdje sve nalazi, da vidimo što je bilo na početku. Što se dogodilo na početku? Na početku nam je otac pričao o blagu. To je čuo njegov sin i on je odlučio napraviti neki plan da i on posjeti dvorce. U koji su nam dvorac onda stigli dječaci? Tako je, to je bio Trakošćan, dakle izlet u Trakošćan. I tamo su radili što? Što su oni tamo tražili? Odlično, tražili su blago. Tamo su susreli jednu zanimljivu životinju, to je bila krtica. Nisu našli blago, zato su otišli u novi dvorac. Kada ga ni tamo nisu našli, priznali su sve ocu i on ih je odveo na Sljeme, gdje su saznali što je zapravo blago koje su tražili. Evo, djeco, i za kraj možete odabrati neki od ovih zadataka i možda u dogovoru s učiteljicom poslati njoj da ona vidi kako se vi trudite ovdje u školi na trećem. Dakle, možete sažeto prepričati priču s pomoću popisa najvažnijih događaja, napisati priču o potrazi za blagom u svojem zavičaju ili istražiti zanimljivosti o dvorcima i utvrdama koji se spominju u priči. Vjerujem da sve učiteljice očekuju vaše divne radove, zato se potrudite i maštajte. Bog, djeco, ja sam Dario i danas ćemo vježbati zajedno. Ja ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture, a imamo iznimnu čast što je danas s nama jedan vrhunski sportaš, svjetski prvak iz 2005. godine, Stjepan Božić. Stjepane, hvala što si tu. Dobar dan. Dobar dan. Ovako ćemo. S obzirom da je danas tema boks, vježbat ćemo i boksat ćemo sa Stjepanom, ali ja mislim za početak da je najbitnije da se dobro zagrijemo. Apsolutno, znači za početak je vrlo bitno se zagrijati da ne bi došlo do nekih ozljeda ili nekih neočekivanih situacija koje ne želimo odlično. Da se desi. Ajmo krenuti. Može. Znači krenut ćemo od vrata, vrtimo glavu u jednu stranu. Druga strana. Pretpostavljam da je strašno bitno da dišemo dok izvodimo ove zadatke. Vrlo je bitno pratiti svaki pokret i sa disanjem. Ok. Idemo sada glavu na jedno rame, na drugo rame. Napred, nazad. Dobar. Idemo sada zagrijati ramena. Kruženje ramenima prema naprijed. Osjetiti stezanje ramena i mišića oko ramena. Jedno prema nazad. Vrlo je bitno svaku vježbu tu zagrijavanje izvoditi opušteno i mekano. Znači nema nikakve krutosti. Dobar. Idemo sada zagrijati rameni pojas i ruke. Može. Znači idemo jedna ruka, jedna strana. Ista ruka, druga strana.
primijetite da je Stjepan stalno na prstima, da je u kretanju i pripremamo se za kasniju izvedbu samih udaraca u boksu. Druga ruka jedna strana. Ista ruka druga strana. Dobar. Idemo plivati prema naprijed. Znači, opet smo na prstima, popušteni smo. Dišemo. Druga strana. Unatrag. Dobar. Ok, sad smo se još malo zagrijali, možemo malo bolje zagrijati ta ramena. Idemo sa skokom. Jedna strana. Dobar, druga. Unatrag. Dobar. Idemo struk. Jedna strana. Druga. Idemo lijevo-desno. Spuštamo ruke niz butine skroz do koljena. Dobar. Idemo napred-nazad. Ok, idemo lijevo, desno, napred, nazad. Lijevo, desno, napred, nazad. Dobar. Idemo malo istegnuti noge. Znači, spustimo se. Istežemo obje noge. Nakon toga prebacimo težište na... Možemo na lijevu nogu. Istežemo lijevu nogu. Nakon toga istegnemo desnu nogu. Nakon toga sjednemo dole sa laktovima, raširimo koljena. Ok. Super. Mislim da smo spremni. Za glavni dio. Može? Je. Ok. Osnovni direkt u boksu je... Osnovni udarac u boksu je direkt. Pardon. Malo sam pomiješao. Idemo raditi direkte. Ali ono što je prije svega bitno, prije tih samih udaraca rukom, da napravimo kretnju nogom. Okay. Koja je potrebna za pravilan udarac rukom. Znači, stanemo u gard, ruke su opuštene i prebacujemo težinu sa desne na lijevu. Radimo to na izmjence. Krenemo. Težina s desne, težina na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, slobodno malo ubrzamo. Hop, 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 hop. Bravo. Vrlo bitno je da smo na prstima. Ok, mislim da si spreman sad za jedan nivo dalje. Može. Stavimo ruke u gard. Desna ruka je na desnom obrazu. Lijeva ruka je malo ispred nje i malo je povišena. Idemo, znači, raditi sa nogama ovo što smo prije radili. Prebacivati težinu sa desne na lijevu. Idemo. Lijeva, desna. Lijeva, desna.
slobodno ubrzamo. I ubacujemo polako ruke. Znači, kad idemo naprijed, ide ruka. Ruka se ispucava. Bravo. Ok, to je lijeva. Idemo desnu probat. Prije nego što ispucamo desnu ruku, znači u gardu smo, sjednemo na desnu nogu i onda prebacujemo težinu na lijevu nogu i u isto vrijeme ispucavamo desnu ruku. Znači, sjednemo na desnu, sjednemo na lijevu, ide desna ruka. To izgleda ovako. Vrlo je bitno disanje. Znači, dišemo na način, svaki put kada je udarac, onda je izdah. Ajmo ubrzat. Idemo probati ubaciti na izmjence lijevu, desnu. To isto možemo probati u parovima. Ako imate brata ili sestru, možete to probati u parovima napraviti. Evo, sad ćemo kolega i ja to napraviti u parovima. Stjepane, ja mislim da smo dobro odvježbali. Ja mi ćemo ovdje, i ja isto. Napravit ćemo malu pauzu, vidimo se kasnije. Dječaci u priči koju sam vam pričala na hrvatskom jeziku posjetili su neke od dvoraca Hrvatskoga Zagorja. A ja ću vas danas odvesti do još nekih dvoraca brežuljkastoga kraja, a osim njih ću vas upoznati sa ostalim blagom koje se tamo krije. To nam se sve zajedno naziva povijesne i kulturne znamenitosti brežuljkastih krajeva. Pa krenimo! Dakle, naselja brežuljkastih i brdovitih krajeva bogata su povijesnim i kulturnim znamenitostima. U prošlim stoljećima izgrađene su brojne utvrde, crkve, samostani, vlastelinski dvorci i druge građevine. Na ovim ovdje ilustracijama možete vidjeti prikaz starog dvorca i sela oko njega, a gore možete vidjeti unutrašnjost jednog starog dvorca, kako je to izgledalo iznutra. Kad smo već kod dvoraca, najbolje da upoznamo neke od najpoznatijih. Prvi nam je na redu, kao i u priči, Trakošćan. Trakošćan je dvorac zapadno od Varaždina. Prvi se put spominje u pisanim spomenicima u 14. stoljeću, a u 19. stoljeću dvorac se obnavlja, a okoliš oko njega preuređuje u Perivoj. Danas Trakošćan posjećuju brojni turisti, a vjerujem da su mnogi od vas baš ti turisti koji su ga posjetili. Ako niste, kada vam se pruži prilika, preporučam da ga posjetite. Selimo se u Veliki Tabor, koji su nam također posjetili i dječaci iz priče, a on je smješten na sjeverozapadu Hrvatske. Krase ga kule i zidine, a danas je u njemu muzej.
Tamo se održavaju izložbe, viteški turniri s mačevanjem te druga zanimljiva kulturna događanja. Zatim nam slijedi dvorac Ozalj. Dvorac Ozalj smješten je u blizini Karlovca, a u njemu je zavičajni muzej. Pokraj dvorca teče rijeka Kupa, a da ponovimo na koliko se rijeka nalazi grad Karlovac. Sigurna sam da znate, Karlovac nam je grad na 4 rijeke. Osim dvoraca, brežuljkasti krajevi imaju još nekakva blaga i znamenitosti. Jedna od najpoznatijih je crkva u Mariji Bistrici, koja je poznato hrvatsko svetište u koje hodočaste tisuće vjernika. Zatim idemo malo na umjetnost. U galeriji Hlebine, koja je blizu Koprivnice, izložene su slike naivne umjetnosti s podravskim motivima. Vi ćete učiti kakva je to naivna umjetnost, ali ovdje možete vidjeti primjer kako je to otprilike izgledalo i kakvi se radovi nalaze u ovoj galeriji. Brežuljkasti kraj obiluje i različitim narodnim nošnjama, neke od njih smo vidjeli na fotografijama koje ste nam slali, i pučkim običajima. Evo ovdje imamo dva zanimljiva običaja. Jedan je zapravo festival kajkavske popevke, a drugi su poklade u Međimurju. Poklade su zapravo karneval ili fašnik, različito ih nazivate u različitim dijelovima Hrvatske. Vjerujem da se obilježavaju i u drugim krajevima, ali ovdje su jako poznate. Tradicija izrade drvenih dječjih igračaka poznata je u Hrvatskom Zagorju još od 19. stoljeća. Igračke se čuvaju u muzejima, a izrada takvih igračaka nalazi se na UNESCO-vu popisu zaštićenih nematerijalnih dobara čovječanstva. Možda i vi kod kuće imate ovakvu igračku, pa znajte da je to nešto jako važno i bitno za našu zemlju. A kao i u ostalim dijelovima Hrvatske i naravno i u ovom, su nam se rodile i živjele neke poznate hrvatske ličnosti. Jedan od njih je Matija Gubec, koji je bio vođa seljačke bune. Zatim nam slijedi Antun Mihanović. Sigurna sam da ste čuli za njega. On nam je autor stihova hrvatske himne. I ovdje se do njih nalazi Ljudevit Gaj, koji je začetnik jednog pokreta, važnog isto za hrvatsku povijest, to je Ilirski pokret. A kada smo već kod hrvatske himne, imamo ovdje za vas jednu zanimljivost. Dakle, na cesti između Klanjca i Kumrovca u Zelenjaku nalazi se ovaj spomenik, to je spomenik našoj himni. Današnja službena himna je prvi put objavljena 1835. godine, a 11 godina kasnije ju je uglazbio Josip Runjanin. Sigurna sam da ste iza njega čuli, važno je zapamtiti ovo ime. Spomenik je u obliku obeliska i visok je nešto više od 13 metara i tamo se nalazi ova spomen ploča sa stihovima i reljef koji prikazuje Antuna Mihanovića. Evo, s ovom zanimljivosti došli smo do kraja učenja o kulturno-povijesnim znamenitostima brežuljkastog kraja, a sada je vrijeme za kviz za koji ću ja zamoliti Maju da nam malo pomogne. S veseljem, učiteljice. Evo, baš mi je drago. Dakle, kviz povijesne i kulturne znamenitosti brežuljkastih krajeva. Krenimo s prvim pitanjem. Majo, na fotografiji je koji dvorac? Ako trebaš malo pomoć, dječaci su ga posjetili prvog. Ja znam, mislim da znam koji je to dvorac. Ja bih rekla da je to Trakošćan. Bravo, jesi li nekad bila tamo? Jesam, bila sam jako puno puta i uvijek me se dojmi ne samo Trakošćan, već svi naši dvorci. Nekako su mi romantični, ja sebi ne mogu pomoć, meni je to prekrasno. Slažem se. Koji nam je onda ovo dvorac? Možda si pa rekla tamo bih bila. Da je to Veliki Tabor. Tako je, dobro bi rekla. To nam je Veliki Tabor. Mm-hmm. Ovdje je nešto drugačije. Imamo još jedno mjesto iz Brežuljkastog krajeva. Ovo je krajeva. U istinu lako. Lako. Marija Bistrica. Tako Zagrebačka katedrala, to svi znaju da to nije.
Sljedeće nam je pitanje. Galerija slika naivne umjetnosti s podravskim motivima je gdje? Čujem kako mi šapću. To su Hlebine, tako je. A znaš li ovo? Vođa seljačke bune bio je. Koji gubec? Ivan, Petar ili Matija? Matija, dobro šapću. Dobro šapću. Naši četvrtaši su pozorno slušali. A tko je autor stihova hrvatske himne? Dakle, ma to ne probude usred noći Antun Mihanović. Odlično. A što je napravio Josip Runjanin? On ju je uglazbio. Bravo, Majo, uglazbio je. Ko nam je bio začetnik Ilirskog pokreta? Ja vjerujem da naši četvrtaši su prošli ovo gradivo, ako nisu, proći će ga i jako dobro znaju da je to Ljudevit Gaj. Odlično. Što nas još čeka? Čekaju nas tradicijske igračke. Naravno, od čega se one rade? Pa to je jednostavno. Od drveta. Meni doduše najdraži, dragi su mi konjić i sve, ali onaj leptirić kad ga buraš pa onda lupka. Tako onako. Je. Evo, Majo, bravo. Sve si odgovore točno odgovorila. A nadam se da su isto učinili i naši četvrtaši i da su naučili sve o kulturno-povijesnim znamenitostima brežuljkastih krajeva. Vrijeme nam je za matematiku. Kao i svakoga dana, na početku sata ćemo provjeriti kako ste vi napisali domaću zadaću. Zadatak je bio vrlo zanimljiv. Koje od sljedećih crteža možete nacrtati ne odvajajući olovku od papira i ne prelazeći dva puta po istoj liniji? Vjerujem da ste ovo pokušavali i da ste došli do točnih odgovora, a to je da A i C možete nacrtati jednim potezom, a crtež B baš i ne možete. I nakon toga imali ste zadatak o poštaru Kolbabi, koji u svojoj torbi ima ukupno 15 neisporučenih pisama. Nekoliko ljubavnih, nekoliko poslovnih i nekoliko prijateljskih. Ljubavnih je pisama 7 puta više nego poslovnih. Razmislite i odgovorite koliko je u torbi ljubavnih, koliko poslovnih, a koliko prijateljskih pisama. Sigurna sam da ste dobro razmislili i da ste došli do istog ovog odgovora koji ću vam ja sada reći. S obzirom da je ljubavnih pisama 7 puta više, znači množimo, nego poslovnih, to znači da je poslovno pismo samo jedno, a onda nam je ljubavnih 7. To kada zbrojimo dobit ćemo 8, do broja 15 nam ostaje 7 prijateljskih pisama. Nadam se da vam zadaća nije bila teška, da ste ju točno izračunali, a uvijek ju možete još jednom ponoviti i nakon današnjeg sata. A sada poslušajte jednu zanimljivu izreku da vidite što ćemo to mi danas učiti. Geometrija je opipljiv prostor, to je onaj prostor u kojem dijete diše, živi i kreće se. To je prostor koji učenik mora naučiti poznavati, istraživati i osvajati kako bi u njemu bolje živio, disao i kretao se. A mene sada zanima vaš odgovor na pitanje volite li geometriju? Nadam se da je vaš odgovor bio potvrdan i da ju volite, zato što ćemo mi danas na satu matematike naučiti zašto nam je geometrijsko mišljenje važno. Mi u matematici promatramo određene oblike i uspoređujemo njihove sličnosti i razlike. To po čemu su oni slični ili različiti su zapravo njihove geometrijske osobine. I mi sada te oblike možemo promatrati i uspoređivati ovako u prostoru ili na plohi. Pa pogledajmo sada naš prvi današnji zadatak. S desne strane je prikazana kvadratna mreža točaka dimenzija 5 puta 5. Dakle, imamo 5 točaka u stupcu, 5 u redu. U mreži nacrtajte što više kvadrata, pravokutnika, pravokutnih trokuta i jednako kraćnih trokuta. Evo, ja ću započeti da vam malo pomognem. Možemo ovdje nacrtati jedan kvadrat, zatim jedan pravokutnik, onda pravokutni trokut i za kraj jedan jednako kraćan trokut.
Ovo možete učiniti i vi kod kuće, možete koristiti različite boje da si pomognete. Šaljite nam svoje odgovore da vidimo koliko ste ih vi uspjeli nacrtati. A ono što još možete učiniti je ovako kao ja sve ove geometrijske likove u jednu mrežu ili možete čak za svaki lik nacrtati posebnu mrežu. Sljedeći nam je zadatak ovaj. U mreži jediničnih kvadrata nacrtajte što više slova abecede kojima je površina 8 cm kvadratnih. Ovo su jedinični kvadrati, što znači da su stranice 1 cm, a onda je površina 1 cm kvadratni. Pa od koliko se onda ovih kvadrata mora sastojati slovo da bi mu površina bila 8 cm kvadratnih? To je naravno 8. Evo na jedno možemo provjeriti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To nam je 8 cm kvadratnih. Kao što vidite, ja sam ovdje nacrtala slova L i T, a sada me zanimaju vaši odgovori, koliko ste ih vi uspjeli nacrtati i koja su to uopće slova bila. Selimo na još jedan drugačiji zadatak. U mreži jediničnih kvadrata nacrtajte najmanje dva lika kojima je opseg 10 cm. Dakle, ovdje smo na opsegu, što znači da zbrajamo duljine stranica. Hajdemo vidjeti jedan primjer. Dakle, evo ako nacrtamo ovo, to su nam 2 cm, još 2 je 4, 5, 6, 7 i ova 3. To je 10 cm. Opseg ovog lika je 10 cm. Vidjet ćemo još jedan primjer. Evo i ovoga je lika opseg 10 cm, a vaš je sada zadatak smisliti što više i nacrtati što više drugačijih likova kojima je opseg također 10 cm. Važno je sve oblike promatrati iz različitih točaka gledanja, jer na taj način možete likove i tijela misaono pomicati i mijenjati im položaj. A to kada ih vi misaono pomičete u svojim mislima zove se misaona vizualizacija. Vi ste svi sigurno nekad imali priliku evo, nekakve ovakve kocke slagati, od njih možda nekakve kule, dvorce, građevine. Evo, ja ću složiti nešto ovakvo. A sada ćemo nešto slično riješiti i na našem sljedećem zadatku. Ana je, ovako kao ja sada i vjerujem vi puno puta, slagala kocke poput građevina. Od koliko je kocaka izgrađena svaka ova građevina? Idemo vidjeti pod A. Sve kocke vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ovdje nam je 7 kockica. E sada pod B. Jako je važno da vi znate da se ponekad neke kockice možda neće vidjeti. Ali ono što sam ja rekla, vaša misaona vizualizacija, što se još naziva i prostorni zor, je sposobnost da vi znate da se tamo nalazi neka kockica koju vi i ne vidite. To imamo ovdje u zadatku B. Dakle, vidimo ih 1, 2, 3, 4, 5, 6, ali ova iza ne može stajati u zraku, znači ispod nje je 7. kockica. Isti slučaj imamo u C zadatku. Vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ispod ove, vi sada već znate, nalazi se i 10. kockica. A u zadatku D ih imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, ispod je 7, 8, 9, također 10 kockica. Djeco, ovaj prostorni zor koji sam spomenula, odnosno tu misaonu vizualizaciju, se treba i može izvježbati. Zato na stranicama Škole za život možete naći jednu igricu gdje se također nalaze slične kockice i u njoj možete ovu vještinu izvježbati. A mi idemo na još jedan zadatak s kockicama. Promotrite sliku i nacrtajte. Dakle, ove kockice su vaš zadatak i morate ih nacrtati kako bi izgledale sprijeda, da vidite samo sprijeda ove kockice, kako s lijeva i kako odozgo. Pa sprijeda bi vidjeli samo ove tri kockice. Onda idemo s lijeva koje bi vidjeli. Ove tri bi se vidjele, donje i ova jedna gornja.
A odozgo, kada bi gledali odozgo, vidjeli bi ove tri lijeve i izgledalo bi kao da su samo dvije, jer je jedna kockica iznad druge. Evo, ovakve zadatke također možete vježbati u raznim igricama. Možete si i sami složiti nekakvu građevinu od kockica i probati gledati kako bi izgledala odozgo, kako s lijeva ili s desna. I za kraj, domaća zadaća. Izradite prema ovoj uputi, a brojevi na kockicama predstavljaju koliko ih ima. Dakle, ovdje su dvije, jedna na drugoj, jedna, tri, dvije, dvije i dvije. Vi promatrajte ovu građevinu i, kao što sam rekla, pogledajte ju sa svih strana i šaljite nam što ste izgradili i kako se ona vidi sa koje strane. Draga djeco, evo nas natrag, u društvu smo i dalje sa našim proslavljenim boksačem Stjepanom Božićem. Odradili smo jedan fantastičan set vježbanja, naučili smo neke važne stvari vezane uz boks, a sada, ja mislim, vrijeme da se dobro istegnemo na kraju treninga. Apsolutno. Djeco draga, kao što je zagrijavanje vrlo bitno i vrlo važno kod početka bilo kakvih sportskih aktivnosti, isto tako i stezanje je čak možda još i bitnije da napravite, zato što to prevenira i ozljede i razne istegnuća. Znači, ajmo se istegnuti. Može. Najbitnije je istegnuti ono što nam je najviše radilo. U principu radilo nam je cijelo tijelo, ali ajmo krenuti sa vratom. Može. Znači, istegnemo vrat u jednu stranu. Ok, idemo druga strana. Ok, idemo stegnuti ruke. Zamislimo da ste sami. Trebate zid. Moj kolega će glumiti zid. Znači, stavimo dlan jedne ruke na zid i lagano istegnemo ruku. Ako smo u paru, možemo to napraviti zajedno. Može. Znači, stavimo ruke tu. Vrlo je bitno kad izvodimo vježbe i stezanje da smo opušteni, da smireno dišemo, nema zaustavljanja daha, nema ukočenosti. Ok, dobar. Idemo još istegnuti ruke, jednu ruku. Moramo istegnuti tricepse zato jer su u boksu. Oni dosta rade, tako da moramo i njih istegnuti. Jedna ruka, druga ruka. Pa onda na ovaj način. Evo da vidite s leđa kako to izgleda. Druga ruka. Ok. Idemo ruke iznad glave. Nagnite se polako na jednu stranu. Dišite. Druga strana. Dobar. Idemo noge stegnuti. Znači, jedna strana. Pazite na balans. Druga. Druga.
idemo malo leđa istegnuti. Lagano savijemo noge u koljenima i dodirnemo sa svojim vrškovima prstiju, vrškove prstiju nogu. Istežemo leđa. Ja mislim da je to to. Hvala vam što ste vježbali s nama. Hvala Stjepane. Još jednom, naučili smo puno u boksu, a vi ostanite s nama i vježbajte. Budite tjelesno aktivni. Na satu matematike učili smo o prostornom zoru, a sada ćemo svoja znanja primijeniti na satu likovnog. Ono što ćemo mi danas raditi je prostorno oblikovanje i građenje. Malo ćemo se više okrenuti prema arhitekturi, a motiv će nam biti crkva, galerija ili dvorac. Za to će vam biti potrebne kartonske kutijice, odnosno ili neka druga kartonska ambalaža. Pa krenimo. Kada biste trebali odgovoriti na pitanje što je to prostor, odgovorili biste da je to stvarnost u kojoj se krećemo. Dakle, sve ovo oko nas, to je prostor i mi se nalazimo u prostoru. U prostoru se nalaze oblici koje su stvorili priroda i ljudi. Ovdje na slici možete vidjeti jedan primjer koji je stvorila priroda, to je ovo stablo, i nešto što su stvorili ljudi, a to je građevina. I to su sve oblici koji se nalaze u prostoru. Volumeni u prostoru postaju njegov sastavni dio. A između oblika u prostoru nalazi se međuprostor. Sada ćemo to malo pojednostaviti i vidjeti na prikazu jedne učionice. Zamislite si sada svoju učionicu. Učionica je prostor u kojem su klupe i stolice oblici u prostoru. Evo, možemo i ovdje primjer. Ova jedna ploča i druga ploča su oblici u prostoru. Među klupama u školi ili između ove dvije ploče se nalazi nešto što se zove međuprostor. Kada govorimo o prostoru, tu možemo govoriti s jedne strane o arhitekturi, a to je umjetnost oblikovanja prostora, a s druge o urbanizmu. To je djelatnost koja se bavi proučavanjem, uređivanjem i planiranjem razvoja gradova. A kao što sam ja već spomenula, danas ćemo malo više o arhitekturi. Dakle, jedna građevina nastaje kada neki prostor omeđimo plohom ili masom. Dakle, mi slažemo kamenje, cigle ili lijevamo beton i tako nastaje jedna građevina. Sve te građevine, odnosno svu arhitekturu, u potpunosti možemo sagledati i doživjeti kretanjem po njezinoj unutrašnjosti i obilaskom oko nje. Dakle, i ono što je iznutra i ono što je zvana moramo dobro pogledati kako bi u cijelosti sagledali jednu građevinu. Ovo ovdje na fotografiji je kuća slapova, jedna poznata građevina arhitekta Franka Lloyda Wrighta. Sada ćemo naučiti ili ponoviti što je to tlocrt. Tlocrt je vodoravni presjek zgrade u visini temelja ili kata. I njime dobivamo potpuniji uviđaj u građevinu. Dakle, zamislite da je ovo jedna kuća, maknuli smo krov i vi odozgo vidite sve prostorije koje se nalaze u toj kući. Isto se može napraviti sa zgradom cijelom. Zamislite da ju presjećemo na jednom katu i vidimo odozgo što se sve tamo nalazi. A elementi koji zatvaraju jedan prostor su zid, stup, krov, strop, svod i kupola. Kupole, već ste čuli, sigurno su najčešće u crkvama, a ovdje vidimo neke od tih elemenata. Ovdje imamo primjer tlocrta, tlocrt Zagrebačke katedrale. Vidimo kako ona izgleda odozgo. Ovo vam je fotografija kako izgleda sada. Nakon potresa joj, nažalost, nedostaju ovi vrhovi, ali sigurna sam da će se i to popraviti. A tlocrt
Izgleda ovako, imamo ulaz, sa strane zvonike. Kada uđemo, ovo u sredini se zove lađa i sa strane se zovu lađa. U sredini nam je srednja lađa, onda imamo sjevernu lađu, južnu lađu, sakristiju i apsidu. Zapamtite ovaj tlocrt, bit će vam možda zanimljiv za zadatak koji ćete raditi. Za početak ono što će vam biti potrebno je list papira, olovka, kutijice raznih oblika i veličina, ljepilo, škarice, kolaž papir i ljepljiva vrpca koja se još naziva i pik traka. A vaš je zadatak sljedeći. Odaberite tlocrt jedne crkve ili neke druge građevine kao što je galerija ili neki od dvoraca koje smo spominjali ili koje ste posjetili. Od kutijica različitih veličina prema tlocrtu oblikujte tu građevinu. Ovdje će vam pomoći vaša znanja u slaganju kutijica i ono što smo danas naučili na matematici o prostornom zoru. Kutijice učvrstite ljepilom ili ljepljivom trakom i možete ih ukrasiti kolaž papirom, nacrtati ili nalijepiti vrata, prozore ili već neke druge ukrase koje ta građevina ima. Mi se naravno veselimo fotografijama vaših radova. Nadam se da ćete postati pravi arhitekti i u ovom zadatku izgraditi izvrsne građevine. Mi smo današnju nastavu započeli dvorcima i zanimljivom pričom o skrivenom blagu. Zatim smo nastavili u naše brežuljkaste krajeve Hrvatske i upoznali se sa još malo zanimljivih dvoraca i kulturnom baštinom koja se tamo nalazi. Onda ste na satu tjelesne kulture se malo razgibali i vježbali, a na matematici smo slagali kocke i vidjeli kako to izgleda kada vi sami nešto gradite, a to nam sada radi i Maja. Evo Majo, pokaži djeci. Ja ću sada pokazati kako napraviti nevidljivu. A, odlično. Ovdje ću upotrijebiti onaj prostorni zor koji tako smo danas je. Znači, učili. Sakrili smo ovu drugu, a možemo to sa dvije napraviti. Evo sakriću broj 5. Sad ga ima, sad ga nema. Mislim, ovisi kako kamera pokaže. Evo sad je nema. Sad je dobro. Ali ako gore stavimo još neku kočku. Evo ovako ćemo. Uh-huh. Sakriću sada broj 1. Pa ćemo dodati malo boje. Može. Možeš to staviti iza? Aha, ili sa strane. Evo stavit ću ovako malo tu kao neku. Evo, imam mi dvije ovo manje. Ovo je odličan početak za slaganje nekog dvorca. A ovdje mi stanu likovno 4 u jednu kocku. Eto, odlično. Bravo, Majo. Ja ću sakriti još. A učiteljice, nego danas mi se čini kao da smo imali svjetski dan dvoraca. Tako postoji je, li sve je bilo u dvorcima i u pričama o dvorcima. A ja, djeco, vas pozivam, ako nađete nešto vremena, da istražite postoji li taj dan dvoraca. Šaljite nam svoje radove na već dobro poznatu adresu Skola na Trecem, brojka 4 @hrt.hr, jer ih s nestrpljenjem iščekujemo. Tako je. Nadamo se da ćete se zabaviti uz ovakve zanimljive igrice i zadatke, a mi se ovdje vidimo i sutra. Vidimo se, bok!